Boh si maja, sam te na ovoj moj tata Goran. Bok. Danas ću vam pokazati vježbe s damom. Odlično, znači danas ćemo učiti kako dama opet će kreće. Ajmo da vidimo hoćeš li uspjeti ovu da pojedeš ove stvari. Ovo je lagano. Znači ona se kreće kao to pravno i kao lovac u koso. Znači, kreće pravno. E, sad ovdje može pojesti prvo u kosu, tako. Pa onda može pojesti pravno, kao to. Pa u kosu. Pa u kosu opet kao. I opet pravno. Tako, već to. E sad ti ja neću pomagati, ti sama. Ovo je malo teža, kao dobro. Da. Čekaj, da ima prvu, prvu zvijezdu. A, da bi mi dođe. Tako je, ti moraš prvu. Pa onda dalje kako ti već želiš. Evo ga, evo ga. Onda no. E sad kako će pojesti te dvije? Joj, nisam da znam. Ajde, malo vidimo. Odlično. Pre dobro, pre dobro. I to ide za ovo. Ajmo da imamo sad ovu. Skroz na drugu stranu. Ovo je baš zabavno sa izvjedicama, a? Da. Jedan izvjedic je kao pjesake. Da, da. Ovo je lagan. A, o. Tu ću malo. Odlično. I ja želim ovo. Možete se sve pojesti. Mogu pojesti ovu, koja je na ovoj strani. Tako. Onda mogu pojesti ovu kad se odmorim i pojedem. Tako. Odlično. Super. Bravo, bravo. Ravno kao tu i koso kao... Lovac. Tako ide dama, znači. Da. I sad još jednog si zaboravila, e? Nisam zaboravila. Imaš još jednu zvijezdu? Pa, ali nisam zaboravila. Aha, nisi zaboravila. Misliš? Mhm. Malo ćeš dužim putem, jel? Da, a ja sad jela. I... Taram, taram! Odlično. Znači, završili smo lekciju sa damom. E, sljedeće ćemo vježbati sa kraljem. A do tada nas gledajte druge videe i vidimo se u sljedećem videu. A do tada, bok! Bok! Hvala što nas gledate!